Na istoku grada, istočno od Maksimirske šume, a zapadno od Sesveta, nalazi se Zagrebačka Dubrava. Na sjeveru dotiče obronke Zagrebačke gore, a na jugu se pruža do Save. Njezin središnji dio, ono što razumijevamo pod nazivom Dubrava, formirao se kao naselje 30. godina prošloga stoljeća. Okolna sela i naselja znatno su starija. Da je uvijek bilo lijepo živjeti u tom kraju, svjedoče nam tragovi još iz rimskog doba. U srednjem vijeku to je područje bilo crkveni posjed. U knjigama se spominju gotovo sva sela koja postoje i danas. Tako se primjerice Čučerje spominje već 1201. godine. Branovec, Čugovec, Čulinec, Dankovec, Jalševec, Oporovec, Resnička Trnava, Gaj, Resnik i Retkovec navode se 1328. godine kao sela u vlasništvu Zagrebačkog Kaptola. Granešina, Slanovec i Trstenik nastaju nešto poslije. U njima su živjeli kmetovi zagrebačkih biskupa i kanonika. Obrađivali su posjede, davali daće u proizvodima, radili određen broj dana u godini na popravljanju putova. Ukidanjem kmetstva 1848. godine bivši su kmetovi došli u mogućnost otkupiti svoj posjed. Uoči Drugog svjetskog rata na jugozapadnom dijelu tog područja nastalo je novo naselje, Zagrebačka Dubrava, koja je ubrzo postala središte prema kojem su gravitirala sva okolna sela. Perspektivu tog područja uočio je ljubljanski industrijalac Rado Hribar i 1931. godine od Kaptola otkupio veći dio zemljišta u Gornjoj Dubravi. Parcelacijom 1935. godine uz cestu Zagreb-Sesvete nastalo je oko 400 građevinskih parcela. Parcelacijama koje su slijedile sljedećih godina podijeljeno je ostalo područje, a posljednja i najveća parcelacija provedena je 1942. Njome je nastalo 720 novih gradilišta. Sva su složena pravilno u nizovima s mrežom uzdužnih i poprečnih ulica. Gradilišta su kupovali uglavnom zagrebački poduzetnici za izgradnju svojih obiteljskih kuća. Tadašnji tisak popratio je nastajanje novog naselja Dubrovnik pokraj Zagreba. Svi su uvjeti da Dubrovnik kraj Zagreba postane najljepše, najpravilnije i najzdravije naselje naše periferije, odnosno novog grada čija budućnost leži na istoku.